Ako slučajem kojim slučajem, ne daj Bože, Rusija zaustavi dotok plina i nafte prema Europi, onda će stradati cijela Europa. Strada Što bi će... se zapravo dogodilo onda u tom slučaju? Danas sam pročitala jednu analizu zapravo da bi jedna realna opcija bila bojko... da mi bojkotiramo sami ruski plin, Odlično. ali je onda... pitanje onda dakle ovaj, na koji način bi nadomjestili su tu dakle. Gledajte, mi te smo energete. tu još u dobroj situaciji. Hrvatska, da. Hrvatska je evo preko. LNG terminala imamo mogućnost zadovoljiti minimalne potrebe Hrvatske za plinom, mislim, do iduće je zime, ajde, recimo tako. A ovo ne do može iduće tako dugo. A poljeti, nećemo trošiti puno plina, ali iduće zime ovaj terminal od maksimalnih 2,5 milijardi uh, kubika godišnje ne bi mogao zadovoljiti potrebe cijele Hrvatske i petrokemije Kutina. Ali ono što me puno više brine je cijena tog plina jer već licitacije sa futuresima, sa budućom cijenom plina, ispunjava se ona, tada izgleda smiješna pretnja Medvjedeva da će 1000 kubika koštati 2000 eura. To se polako već događa. Na burzama se već budući taj future plin prodaje po sličnim cijenama. A to ni jedna ekonomija EU unije ne može izdržati. I onda bi došlo, ja mislim, do međusobnog neslaganja opet zemalja Evropske unije međusobno, jer će sve ekonomije biti pogođene, onda će svaka zemlja opet za sebe tražiti određene izlaze i iz situacije i došlo bi do velikog urušavanja jedinstva Evropske unije koje čak još nije ni postignuto. Jer mi nemamo zajedničku energetsku strategiju. Nema. Europa nema. Ona ima deklarativnu strategiju. A na tu strategiju opet utječe nešto što je Europa sebe dovela u jednu nezgodnu poziciju, a to je vjerovanje da se može E, nadoknaditi manjak ruske nafte i plina sa zelenom tranzicijom, sa sunčanom energijom, sa vjetroelektranama, sa vodikom, govori se o nuklearkama, međutim istovremeno Njemačka zatvara Francuska gradi, evo vidite kako ta ev, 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 evropska politika, da. da. Dobro, postoji li uopće neka alternativa? Evo recimo da se dogodi to što ste rekli. Dakle, Rusi dođu i odluče zapravo da će zaustaviti do tog plina ili se dogodi obrnuto Evropa, odluče ja da neće viš pa. više uzimati ruski plin. Ima li neke alternative? Ma ima alternativa, ali je nemoguće, nezamislivo skupa. A Ako to će je? plin stvarno koštati 2000 ovaj, eura za, za 1000 kubika, to je neizdrživo za bilo koga. I za domaćinstvo, i za industriju, i za državu kao tako. Ako će nafta porasti od danas je na da 113 dolara barel, povijesni maksimum Ovo je bio 140. Zemljana. Ovo sada ako dođe do nekakve još, nazovimo nekakve zatvaranja plino, naftovoda prema europi a Europa kontinentalni dio Evropa, pogotovo isoč, zemlje bivše istočne Njemačke, Češka, Slovačka, Mađarska, sve oni leže na ruskom naftovodu družba. Ukoliko se on zaustavi, oni moraju od nekud navući toga plina. E, nema toliko LNG, ko prvo nema toliko LNG-a u svijetu, a drugo nema toliko terminala koji bi mogli osiguravati dotok tog plina i opet bi on bio užasno skup, tako da bi ekonomije tih zemalja stvarno e, Što s Iranom? Oni imaju plina poprilično, oni imaju plin, međutim oni su isto su u nekakvim pregovorima sa EU, sa Ujedinjenim narodima, sa Agencijom za atomsku energiju, oko ograničavanja njihovog energetskog, uh, atomskog potencijala. Uh, uh, u takvom slučaju kad bi se s njima licitiralo on bi osjetili tu snagu i jasno da bi kroz to tražili određene pogodnosti u tim pregovorima sa Europom, koliko bi to odgovaralo Americi i Izraelu, to je opet pitanje za vidjeti, a osim toga infrastruktura još, ona možda postoji još iz vremena eh, da, govorili ste, već dominacije da je stara, engleske znači. na tim područjima za vrijeme Palestine i Iraka i tako dalje. Ali ovaj, Lorenza od Arabije, vraćamo se u staru povijest, međutim to su stari naftovodi, plinovodi koje bi trebalo ako prvo obnoviti, a kao drugo onda bi Turska postala vrlo ovaj, izuzetno interesanta svima jer bi ona postala krvotok energetike kao što je danas Ukrajina. Mi kad pogledamo Ukrajinu, se... danas ona je premrežena svim mogućim plinovodima i naftovodima. Turska bi postala takva, onda bi se oko nje možda počeli... Dobro, pleti. ali sve kaže evo, da ovaj rad zapravo i mijenja tu neku geopolitičku situaciju u međunarodni poredak ili mislite da se to zapravo dolazi? o tom kako će se on nastaviti i kako će on završiti. Ako se postigne mir, ja se nadam da će biti mir, evo pregovori idu, oni su teški. Mi optimist, optimist, ja sam uvijek u životu optimisti i uvijek mislim da ima izraz. Međutim, za tango treba dvoje, u ovom slučaju ne samo dvoje nego 27 plus Amerika plus Rusija plus Ukrajina.